U Zagrebu je predstavljena knjiga Znanost i umjetnost odgoja, koja se bavi odgojem djece i koja je nastala na temelju dugogodišnjeg rada s djecom autorice Gordane Buljan-Flander i njezinih suradnika iz Poliklinike za zaštitu djece i mladih grada Zagreba i Hrabrog telefona. Knjiga sadržajno prati roditeljstvo od same odluke na roditeljstvo do kraja adolescencije i obiluje dječjim crtežima, pismima i porukama djece odraslima. Ja ne mogu reći u čemu najčešće griješe, ali mogu reći što često čujem od roditelja, a to je da oni odustanu od svoje roditeljske odgovornosti, jer misle ako ne mogu tući dijete, onda mu ne mogu ni postaviti granice i onda ne znam kako zapravo to dijete usmjeriti. Mislim da je jako važno da imamo i to poglavlje, da kako postaviti granice, ali u atmosferi ljubavi, u atmosferi prihvaćanja.